Dobar dan. Prije nego što odgovorim na vaša pitanja, htio bih uvodno reći par stvari. Dakle, od kad sam u visokoj politici, sam brzo naučio da ništa se slučajno ne događa. Prije tjedan dana, kad smo konstituirali novi sabor, sam izjavio da moje djelovanje smeta mnogima, da očekujem napade, pa i od određenih struktura pokušaje da mi se osvete. Danas sam saznao za jednu odluku Povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa, jedan predmet koji je od prošle godine, mislim da ovaj tajming nije slučajan, gdje se radi o mojoj imovinskoj kartici. Dakle, prvo ću istaknuti da nikad otkad djelujem u politici nisam bio na položaju gdje se odlučuje o javnim novcima. Dakle, ovdje se radi o administrativnoj stvari gdje na vrijeme nisu uvedene tvrtke koje su u biti pasivne. Nisu poslovale, ali bio sam dužan prijaviti kasnije da sam prenio ovu drugu na ženu. Mislim da ova odluka je prilično zakašnjela, dakle ovo nije neki novi slučaj. Moji odvjetnici su mi savjetovali da se svakako žalim na ovu odluku i to ću učiniti, ali ću još jednom poručiti da svaki pokušaj da se mene na neki način udara ili zastrašuje i slično neće uspjeti. Dakle, ja ću i dalje djelovati kako sam krenuo. Svjestan sam da sam postao mnogima meta i smetnja, to je tako u politici, idem dalje, ali vezano za ovu konkretnu odluku istaknut ću da nije tajming slučajan i da svakako ću se žaliti. Evo, toliko, spreman sam na vaša pitanja. Pa jedna firma koja se ugasila prije 10 godina je u biti nije poslovala, nije bila navedena. To se odnosi iz 2014. godine, a sad oni odlučuju o tome. I druga tvrtka koju sam kasnije osnovao, koja je aktivna, ali u biti novac ne prolazi kroz račun, nisam na vrijeme prenio na ženu. Ja sam nadopunio tu imovinsku karticu na vrijeme, ponavljam, na vrijeme, i tražio sam mišljenje o zakonu i u odgovoru koje mi je povjerenstvo poslalo, priznali su da u nekim dijelovima postojeći zakon nije do kraja jasan i da će oni tražiti izmjene, kao što sam ja sam tražio. Prema tome, mislim da se radi o vrlo bezazlenoj stvari, ali sam svjestan da na svaki mogući način će se pokušati mene napadati.